Od Kruševa do ravnih ravnica svoje živote položiše jarska dica. I na jugu oni brate biše i svoje živote tamo ostaviše. U rat pođo smo kodica, ne ima dosmo ni 18 godinica. Nema bojišnice, ani kote, gdje jarani ne položiše živote. Ovo je ulomak iz pjesme Domovina zove, koju je napisao i svojim suborcima i prijateljima iz Jara posvetio Danko Buhač. Jare su podnijele veliku žrtvu u Domovinskom ratu, kao i Prvom i Drugom svjetskom ratu, gdje je sada u Domovinskom ratu stradalo 14 mladih osoba, što u Herceg Bosni, što u Hrvatskoj. Znači od juga do Slavonije. Svugdje su jarani ostavili svoju krv. Krv 14 mladića i jednog koji je podlegao posljedicama ranjavanja. 15 mladića od oko 20 godina, kojima je smrt oduzela život i sve što im je trebao pružiti. Danas su mogli biti očevi ili djedovi, prijatelji i uspješni poslovni ljudi. No umjesto toga izabrali su domovinu za njih od života vrijedniju. Istim srcem, s nepune 22, vodio se i Danko Bevanda, čovjek koji je za vrijeme Oluje smrt u oči gledao, a iz iste kao ratni invalid izašao. Ja sam pogođen u glavu. To je ono šta mi čini najveći problem do dana današnjeg i činit će vjerojatno dok sam živ. Također u pluća, ruke, noge, naime topnički projekt ili neprijateljski je pogodio u kuću gdje smo se mi nalazili. Bilo nas je petorica, od toga su dvojica poginula na mjestu, a trojica smo ranjena. S tim da sam ja u trenutku ranjavanja, znači, odmah ostao u besvjesnom stanju. I onda je nastupila je liječička borba za moj život. Uz Božju pomoć i pomoć medicinskog osoblja, evo danas ovdje stojim pred vama. Danko je od 90. godine bio pripadnik jedinice za posebne zadatke Hrvatske policije, a na njegovom putu vodila ga je želja za slobodnom hrvatskom državom u kojoj je i odgajan. Niti u jednom trenutku i ni zbog čega se kaže nije pokajao. Bilo koja žrtva za uspostavu Hrvatske države mi nije bila strana, znači 90. sam bio spreman, već tada sam znao da sam spreman dati svoj život ako će se ostvariti cilj za koji su mnogi moji prijatelji poginuli, mnogi ranjeni, mnogi bili zajedno sa mnom i u drugim postrojbama. Imali smo isti cilj, ostvarenje slobodne, neovisne države Hrvatske. Danas je suprug i otac četvero djece, a sa svojom obitelji živi u Zagrebu. U rodne Jare, gdje ga dočekuju prijatelji i suborci, često dolazi. Osobito u svibnju, mjesecu kada se prisjećaju svih poginulih i umrlih hrvatskih branitelja. Imali smo nedjelju spomen Bleiburga, gdje je poginulo iz Jara i nestalo na križnom putu 112 osoba u Drugom svjetskom ratu. Od tih 112, 60 je nestalo na križnom putu. A u Domovinskom ratu je nastradalo, ubijeno 14 mladih osoba, a u Prvom svjetskom ratu 28. Dakle, ukupno 154 osobe iz župe. Kako rekao ponavlja opet, vole Boga, vole crkvu, vole svoj hrvatski narod. 66. su naši otišli i predložili su mjesnom biskupu jednu lijepu ideju da se naša crkva zove Svi sveti. Jer su tada računali u tom vremenu komunističkog sistema i kad su mnogi jarani poubijeni i živote svoje dali, da je nama u tom vremenu teško napraviti crkvu. I na radost svih jarana prihvaćena je ta ideja kod biskupa i tako da evo, mi smo sretni da su svi sveci pomogli, jer su tada ljudi prosuđivali da je malo jedan svetac. A danas je u ovom kraju manje naroda u odnosu na vrijeme prije rata. Preko 1000 stanovnika u Jarama, sad je oko 700. Znači, nemaš posla. Omladina bježi, nema budućnosti nikakve. Rekao sam malo prije, 14 od nove godine, 14 umrli, jedno rođeno.
Znači, bježe ovdje vani, nema budućnosti nikakve ovdje. A žrtva, ko žrtva, žali Bože žrtava, ali nije uzalo na, opet koje je ukrasto ostati ovdje, ostaje na svojim ognjištima, neće se od celu to dalje. No, oni koji su ostali rade na unapređenju mjesta u kojemu žive, pa su tako nedavno, u znak sjećanja na žrtvu 15 mladića, izgradili i spomen sobu, a planiraju i druge projekte, kako bi buduće generacije zapamtile istinu o borbi za slobodu, te duhu kojim su se njihovi preci iz Jara godinama ranije vodili.